Roko, vidi tatu imamo. Ko je ovo? Ko je ovo? Garo, kako kaže Garo? Gdje se Roko sakrio ovdje? Tu. Tu. U pupi. Od početka našeg zajedničkog života i našeg odnosa u vezi, poslije u braku, sve je tako nekako bilo hektično oko nas i gubitak roditelja i s moje i s njezine strane unutar godine dana da bi došlo naše dijete kao plod zaista naše ljubavi. Ko je ovo? Da. Gdje si ti ovo? Sa mamom? U bolnici, da. A vidi kad je tata došao vidi svoga Roka u bolnicu. Kako se smije? 23. siječnja 2022. godine u Dubrovačkoj općoj bolnici, točno u 9:30, rodio se mali Roko, izašao je na ovaj svijet i upravo u tom trenutku je u rađaoni svirala pjesma od Olivera Kad mi dođeš ti, gdje su unisono otpjevali to i doktor Tešanović i cijela njegova ekipa i to je pjesma moga života. A kad mi dođeš ti i osmijeh vratiš mi, daj jedan poljubac tati. Sva patnja i bol. Stihovi kad mi dođeš ti i osmijeh vratiš mi, sva patnja i bol života mog i našeg će proći. To se upravo tada i dogodilo. Roko je njegov svemir. Njegova najveća medalja u životu. Ta će pjesma biti vrhunac ne samo ovog putovanja kroz show Zvijezde pjevaju, nego i na neki način mog života.